Sve je bilo u znaku srednjeg vijeka, od gradske straže i mušketira do streličara, pa čak i gubavaca. Manifestacija je odlična, trebalo bi više puta biti takva, straža je naročito posebna i tog smo došli iz Zagreba, evo, da vidim. Very nice, very nice. Vrlo lijepo, zaista lijepo i slikovito. Oživjele su šibenske ulice i trgovi na posve drugčiji način. To je uostalom i bila želja gradske turističke zajednice, koja ovom manifestacijom uspješno produljuje turističku sezonu. Prvotna ideja je bila oživiti, dakle, tu staru jezgru, ali ovo što možemo reći s ovim petnim sajmom, to je već postao jedan spektakl. Lani je sajam privukao više od 10.000 posjetitelja, a kako se ove godine istodobno održava i Adriatic Boat Show, procjenjuje se da će ovoga vikenda Šibenik posjetiti 40.000 gostiju. Ovaj pristup i ovako osmišljavanje turističke ponude nam treba biti ideja vodilja za ono što želimo postići, a to je da Šibenik postane atraktivna i poznata turistička destinacija. Vraćanje u prošlost čini se Šibeniku jamči svijetlu budućnost, barem kada je turizam u pitanju. Eto, u toj svijetloj budućnosti su i gubavci veseli, pa da ne bismo što pokvarili, završavamo Dnevnik. Poštovani gledatelji, hvala na pozornosti i vidimo se sutra.